Tokom dva javna poziva prijavljeno je 30 aplikanata, uslove je ispunilo 5. Novca ima za oko 100, jer je maksimalan iznos koji može biti dodijeljen aplikantu 5000 konvertibilnih maraka. Treći javni poziv donijet će i izmjene uslova koje je potrebno ispuniti, a koje je na posljednjoj sjednici usvojilo gradsko vijeće. Obuhvat, odnosno predmet primjene odluke, nisu samo individualni stambeni i individualni stambeno-poslovni objekti koji su obuhvatu zona toplifikacije, nego svi pomenuti objekti na području grada Tuzla, dakle u okviru administrativnih granica našeg grada, osim onih područja grada gdje je već izgrađena mreža sistema daljinskog grijanja. Na području gdje već postoji mreža grijanja bit će moguće aplicirati na mjeru koja se tiče utopljavanja objekata, odnosno za nabavku vanjske stolarije ili termoizolaciju vanjskih zidova. U gradskoj upravi vjeruju da će odziv građana po ovom javnom pozivu biti masovniji. Dakle, u ovom trenutku zaista očekujemo veći odziv građana, zato što ponavljam, prilikom prva dva konkursa imali smo veliki broj poziva koji su se nažalost u tom trenutku odnosili na područja grada koja se nisu nalazila u zoni toplifikacije, a što je kroz ove izmjene dopune eliminisano. Treći javni poziv bit će objavljen tokom naredne sedmice. Dotada će građanima putem mjesnih zajednica biti podijeljeni informativni letci putem kojih će biti upoznati sa izmjenama javnog poziva i potrebnom dokumentacijom i načinom podnošenja aplikacije. Javni poziv trebao bi biti objavljen u toku iduće sedmice, dakle poslije 9. septembra. Sredinom sedmice, onako kako smo to planirali. Zašto? Zato što smo ostavili prostora otprilike jednu radnu sedmicu, nekih 7 do 10 dana, kako bi malo dodatno obavijestili građane o ovim izmjenama i dopunama o kojima govorimo. Ukoliko i nakon trećeg javnog poziva ne budu utrošena sva sredstva predviđena za mjere smanjenja aerozagađenja u ovoj godini, nakon objave konačne liste, nadležna služba planirat će i naredni javni poziv.